Pogledajmo što putnici rade i tokom plovidbe i koje su njihove preference glede pomorskog putničkog prijevoza. Ovdje smo prikazali aktivnosti u kojima su se nalazili putnici tokom prijevoza u trajektu. Sa plavom bojom označene su aktivnosti učenika, dakle prema ispunjenim srednjoškolskim obrascima, a sa crvenom bojom aktivnosti koje su naveli ostali putnici. Usporedili smo to s brojem putnika i vidimo udio putnika koji se bavi tom aktivnosti. Vidimo da se velik dio učenika tokom prijevoza u trajektu uči i koristi mobitele, dakle za poruke ili za nekakve aplikacije. Velik dio putnika, osobito mlađih, dakle srednjoškolaca, nalazi se u grupi i razgovara tokom plovidbe. Vidimo ovdje gotovo preko 60% srednjoškolaca. Pred aktivnosti u kojima se zatiču ostali putnici tokom plovidbe, vidimo opet velik dio putnika putuje u grupi i razgovara. Dakle, malo preko 40% putnika. Također, dosta je zastupljeno uživanje duhana. Vidimo i mladi i ostali putnici. Kada pogledamo veličinu grupe u kojoj su zatečeni ispitanici, koji su naveli da razgovaraju u grupi, dobivamo sljedeće grafičke prikaze. Ovdje lijevo vidimo grafički prikaz za učenike, a desno grafički prikaz za ostale putnike. Možemo reći da učenici u grupi nalaze se u dakle pola ih se nalazi u grupama veličine 2, 3 ili 4, razgovaraju u grupi, dok također dobar dio, dakle gotovo malo ispod 50%, ih se nalazi u većim grupama, veličine 5 i više. Slično je i sa ostalim putnicima. Doduše, zastupljenije su manje grupe, ali jedan dobar dio putnika, vidimo ovdje, oko 30% putnika putuje u grupama 4 i više osoba. Zašto je ovo važno? Ovo je važno kod izbora plovila koji je angažiran na ovoj liniji. Naime, vidimo da jednom velikom dijelu putnika neće odgovarati brod u kojem su sjedala avionskog tipa, dakle gledaju svi u istu stranu. Jer u takvom rasporedu ne mogu razgovarati u ovim većim grupama u kojima su zatečeni dok su putovali trajektom. Brod koji je trenutno uposlen na liniji između Zadra i Preka ima raspored sjedala ovog tipa, dakle sjedala gledaju jedne prema drugima, uglavnom sa stolom u sredini i takva vrsta plovila odgovara. Više odgovara potrebama putnika. Ono što možda se može učiniti kako bi se poboljšao, kako bi se prilagodilo potrebama putnika, je uzeti u obzir ovaj dio putnika koji koristi nove tehnologije prilikom prijevoza. Naime, svakako bi za njih koristilo kada bi u plovilo bilo dostupni utičnice za struju na koje bi mogli spojiti svoje tablete za punjenje ili mobitele i kada bi bila dostupna veza na internet, dakle Wi-Fi, što sada nije slučaj. Ovo je jedno značajno pitanje koje smo pitali putnike. Ponudili smo im 7 karakteristika putovanja. Cijenu, sigurnost, iskustvo brodara,
dostupnost putovanja baš kad mi odgovara, trajanje putovanja, starost broda i udobnost. Putnici su trebali između 7 nabrojanih kriterija odabrati 4 koja su njima najvažnija za njihovo putovanje. Prosjek za sve kriterije zajedno je oko 66%. Dakle, ovdje je povučena crta horizontalno na 56%. To je dakle 4 od 7. I možemo zaključiti da oni odgovori koji su označili više od 54, odnosno 56% putnika, da su to kriteriji koji su putnicima najvažniji. A ovi kriteriji koji su ispod granice od 56%, dakle ta učestalost odgovora nam ukazuje da ti kriteriji za putnike nisu toliko važni. Vidimo da za putnike je relativno malo važno iskustvo brodara i sama starost broda. Međutim, bitna im je sigurnost. Da li je brod star ili nije, im nije bitno, ali bitno je da je on siguran. Ono što je putnicima najvažnije je dostupnost putovanja baš kad im odgovara. To se može prevesti kao da putnici žele imati liniju brodsku ili trajektnu baš onda u ono vrijeme kad im odgovara, da ne trebaju čekati. Zapravo, njima je bitnije da brod ili trajekt polazi u vrijeme kojim odgovara, nego sama brzina broda koja se prevodi u trajanje putovanja. Makar im je i to trajanje putovanja važno. Ovdje vidimo još udobnost koju putnici cijene. Dok su oko cijene, možemo zaključiti ovdje cijena, pogledajte, cijenu je u ovom setu pitanja, dakle u ovom pitanju u cijenu su je spomenulo malo ispod 60% putnika, što bi reklo da cijena i nije toliko bitna u ovom među svim ovim kriterijima putovanja. Odnosno, na drugi način govoreći, možemo reći da su se putnici naviknuli na cijenu u globalu i da ona nije trenutno problem putnicima. Dakle, cijena je bitna, ali postojeća cijena možemo reći da je u redu sa strane putnika. Zašto su nam ovi odgovori bitni? Pa, možemo ih usporediti sa kriterijima za dodjelu koncesije prema kojima je dužna Agencija za obalni linijski promet dijeliti koncesije, dakle, brodarima kad raspisuje natječaj. Svake 4 godine, čini mi se. Takva koncesija uzima u obzir određene obvezne uvjete koje propisuje agencija, gdje navodi određen broj, minimalni broj putovanja, odnosno frekvenciju linije, brzinu broda i slične dodatne obvezne uvjete. I jedan drugi dio koji je varijabilan i po kojem se vrednuju pristigle ponude. U tom varijabilnom dijelu po kojem se vrednuju pristigle ponude, sve moraju zadovoljavati naravno ove obvezne uvjete, nalaze se dva dijela. Ekonomsko-financijski dio, to je zapravo dio u kojem brodar koji se javlja na natječaj nudi svoju cijenu prema za koju će održavati tu liniju. I tehnički dio, u tom dijelu agencija vrednuje karakteristike broda ili brodara. Svaki od ovih dijelova se vrednuje sa 100 bodova i zatim se skalira na 50. Dakle, 50% vrednovanja nose ovi ekonomsko-financijski kriterija, 50% ovaj tehnički dio parametara. Ovdje ću pokazati u glavnini na što se odnosi taj tehnički dio parametara. Dakle, od maksimalnih 100 bodova moguće je postići na sljedeći način. Jedan dio bodova se dijeli s obzirom na svojstva broda, njegovu brzinu, brzina ukrcaja i iskrcaja, dakle kakve su rampe na brodu, pristup invalidima. Najveći dio bodova se dijeli
za starost broda. Vjerojatno je ovdje intencija agencije da osigura sigurnost, s obzirom da novi brod je, mogli bi reći, sigurniji od starog broda. Međutim, pogledajte ovaj nesrazmjer gdje se 40 bodova od 100 dijeli za starost broda. I to 40 bodova je moguće dobiti samo za brodove koji su manje od jedne godine stari, dakle novogradnje. Već brodovi koji su stari 5 ili 10 godina mogu dobiti mnogo manji broj bodova, ovdje čini mi se samo 10. U usporedbi sa ovim što smo ranije naveli, kao značajke putovanja za putnike. Pogledajte, putnicima je bitna sigurnost, ali im nije bitna starost broda. Možemo zaključiti da bi možda ove kriterije trebalo promijeniti na način da se sigurnost broda izrazi uz pomoć nekih drugih kriterija, a ne samo uz pomoć starosti broda. Jer i brod star 5 ili 10 godina može biti siguran ako se na pravi način održava, odnosno ako prolazi određene kriterije sigurnosti. Također dijele se bodovi u ovom tehničkom dijelu temeljem kapaciteta, iskustva brodara i ovo je zapravo jedini pravi parametar sigurnosti gdje se ocjenjuje da li su brodovi kod tog brodara u zadnjih godinu dana zaustavljeni zbog nekakvih nesuglasja sa standardima i kriterijima koje propisuje država. Dakle, da li su imali određene nedostatke s održavanjem broda ili s funkcionalnošću broda. Pogledajte, ovdje je zanimljivo da među svim ovim tehničkim kriterijima nigdje se ne vrednuje broj linija koje je ponudio brodar u svojoj ponudi kojom se javio na natječaj. Naime, broj putovanja je zadan ovdje u obveznim uvjetima, na primjer 30 putovanja dnevno. I ako brodar ponudi veći broj, veću frekvenciju te linije, on neće dobiti dodatne bodove na ovim tehničkim elementima. Dakle, on će dobiti jednak broj bodova kao da je ponudio ovaj broj putovanja koji je obvezno propisan. Dakle, ništa ne potiče brodara da ponudi veći broj, veću frekvenciju te linije. Dok sa strane onog što putnicima je važno, putnicima je najvažnija dostupnost putovanja, baš kad im odgovara. Možemo zaključiti da bi možda u ove kriterije po kojima se dodjeljuju koncesije trebalo dijelom izmijeniti tako da ono što je važno putnicima također bude zastupljeno u ovim tehničkim elementima. Na primjer, dodijeliti određen broj bodova za veću frekvenciju putovanja na liniji u odnosu na ono što je propisano kao obvezno, a smanjiti ovaj broj bodova koji se dodjeljuje za novogradnje i za brodove mlađe od 5 godina starosti. Također, vjerojatno bi trebalo ove kriterije, bodove koji su predviđeni sada za nove brodove, a koji zapravo pokušavaju osigurati da je brod siguran, na jedan drugi način opisati i onda ih vrednovati, kao što je ovaj kriterij da je brod zaustavljan u zadnjih godinu dana ili neki slični kriterij uspostaviti i dodijeliti mu nešto veći iznos bodova. Zato što putnicima je važna sigurnost, ali starost broda im nije važna. A kod brodova koji nisu novogradnja, dakle brodovi stari 5 ili 10 godina, još uvijek mogu biti sigurni ako se održavaju na pravi način i ako se s njima rukuje na siguran način.